Ovu emisiju morate gledati. Samo u emisiji Intervju 20 Fahrudin Redončić otvoreno I direktno. Gospodin Vučić I ja kao intelektualci imamo jednu normalnu komunikaciju gdje se podrazumija da se ne slažemo oko svega. Ja sam razgovarao I uvijek ću razgovarati sa nekim novim Vučićem koji je doživio katarzu, koji je postao ozbiljan državnik, koji je počeo da razumije I bošnjački I bosanski problem I uvijek ću snimati vrlo principijelne razgovore. Kao I on sa mnom. Ako je neko mislio da ću sada baviti Keljmedijem, taj je pogriješen. Ja ću se baviti izgradnjom Bosne I Hercegovine. Gospodine Radončiću, šta vas danas može naljutiti? Pa može me naljutiti nebriga o običnim ljudima, o radnicima, o onima koji loše žive, o penzionerima. Vi kad vidite te ljude, kako loše žive, kako njihova djeca nemaju posla, sad dolazi septembar mjesec, nemaju, mnogi neće imati da kupe djeci patike, trenerku ili školski pribor. Mora vas to sekirati jer to je najveći dio našeg naroda. Intervju 20. Obavezno pogledajte.